Aretius bio poznati kao Abuna, što je titula za patrijarha Etiopske pravoslavne crkve, i kao Eba Salama, ime koje je uzeo prilikom svećeničkog ređenja, a znači otac mira. Sveti Frumentius nas podsjeća da, kada predlažemo ideju, Bog možda želi da je provedemo do kraja. Frumentius je rođen u Tiru u današnjem Libanonu, koji je tada bio u istočnom Rimskom carstvu. Frumentius i njegov brat Edesije bili su poučavani o Isusu od svojih roditelja. Otprilike 316. godine pridružili su se svom ujaku na putovanju u Etiopiju, ali su na jednoj luci na Crvenom moru lokalni ljudi ubili cijelu posadu. Dva dječaka su poštedjeli, ali su ih odveli kao robove kralju Auma, drevnom kraljevstvu u današnjoj Eritreji i sjevernoj Etiopiji. Kralj je volio dječake i podigao ih na položaje povjerenja, oslobodivši ih od ropstva neposredno prije svoje smrti. Kraljica ih je, međutim, uvjerila da ostanu i pomognu u obrazovanju mladog nasljednika prijestolja. Ostali su, koristeći svoj utjecaj ne samo da pouče mladića već i da šire kršćanstvo. U početku su nagovorili kršćanske trgovce da slobodno prakticiraju svoju vjeru bez straha i pomogli su im da pronađu mjesta za molitvu. Također su neke Etiopljane obratili kršćanstvu. Kada je princ postao dovoljno star da bude kralj, Edesije i Frumentius su otišli. Edesije je otišao u Tir gdje je bio zaređen svećenikom, ali je Frumentius ostao u Aleksandriji gdje je zamolio patrijarha, biskupa, da pošalje biskupa i neke svećenike u Etiopiju. Patrijarh je smatrao da će Frumentius dobro obaviti posao, pa ga je posvetio biskupom. Iznenađen ali željan da bude poslušan Božoj volji, Frumentius se vratio u Etiopiju gdje je postao biskup Auma. Zatim je govorio, obratio i krstio kralja kojeg je pomogao učiti. Kralj je izgradio mnoge crkve i podržao Frumentiusa u širenju vjere u Isusa diljem Etiopije. Frumentius je osnovao prvi samostan u zemlji i bio visoko poštovan od kršćana koji su ga nazivali Kesate Birhan, što znači otkrivač svjetla. Nekoliko godina kasnije, car je napisao kralju i njegovom bratu, tražeći od njih da zamijene Frumentiusa biskupom koji promovira lažno učenje. Braća su odbila, dopuštajući Frumentiusu da ostane kako bi preveo novi zavjet na jezik naroda i razvio sustav pisanja za njih. Neka sveti Frumentius pomogne da kažemo, da Bože volji.